Srpske kaže da ne želi za sudjelovanjem na toj akademiji. Žaljenje vidi samo u tome što neki vide problem u suradnji sa jednim od entiteta u Bosni i Hercegovini. Suradnja je jedna. Suradnja je jedna. Suradnja sa jednim od entiteta, ali prije svega suradnja sa Bosnom i Hercegovinom kao državom je jedna. Obilježavanje dana kojeg je Ustavni sud te Bosne i Hercegovine proglasio neustavnim je nešto sasvim drugo. To je obilježavanje dana kojeg mnogi, a i mnogi pripadnici hrvatskog naroda koji su recimo morali pobjeći iz Banja Luke zbog onog što se u Banja Luci događalo 92., 93., 94. i tako dalje, vide na drugi način, obilježavanje tog dana je nešto sasvim drugo. Po meni, nitkome, ali nikome, tko ne misli da se u Bosni i Hercegovini od 92. do 95. dogodilo išta loše, nije bilo mjesto na obilježavanju tog dana. To je dernek kojeg su organizirali oni koji negiraju prošlost i koji negiraju zlo koje se u Bosni i Hercegovini dogodilo. A zašto to čine? Isključivo i jedino zbog svojeg osobnog političkog probitka. Samo i jedino zato. A tu govorim naravno o Dodiku, da ne bi bilo nikakve dvojbe. I mislim da je gospodin Pupovac itekako pogriješio što je tada bio tamo. Ako on ne žali, ja mogu reći da žalim zbog toga što on ne žali.